Na manifestaciji zabrano je tročlano predsjedništvo koje čine najmlađa i najstarija beba Viktor Radanović i Nađa Čalebić te Mija Marjanović koja je kao osma aprinova u svojoj porodici ponijela titulu bebe sa najviše braća i sestara. Moj muž ima šestero djece s prvom ženom, a ja imam sina iz prvog braka i nju sa njim. Još jednu čerku. Puno, mnogo nam znači. Hvala vam. Nemam riječi. Ne znam šta bi rekao. Iznenađena sam. Hvala, živo. Pa ništa, ovo mi je drugo dijete, ima mjesec dana, Viktor Radanović. Što se tiče ovih manifestacija, stvarno su dobre za djecu i za roditelje. Stvarno dosta može, dosta pomaže nama, tako da ono, nadam se da će još biti više manifestacija ovako za djecu. Organizator konferencije je grad Prijedor uz podršku Ministarstva porodice, omladine i sporta Republike Srpske. Gradonačelnik Prijedora Slobodan Javor prigodnim poklonima darovao je tročlano predsjedništvo Ilanu Mikić, bebu rođenu 16. maja za dan grada. Gradonačelnik će naknadno u porodilištu darovati bebe rođene na Vidovdan. Grad Prijedor svakako je odredio da je jedan od ciljeva i prioriteta svakako pronatalitetna politika. Mnogo dobrih mjera smo uveli, sve u cilju posticanja mladih ljudi da što prije uđu u brakove i naravno da što više dobijemo naših najmlađih sugrađana. Neke od mjera koje smo uveli u prethodnom periodu jeste svakako jednokratne pomoći, odnosi se prvenstvo i na socijalne kategorije sa višečlanom porodicom. Uveli smo novčane pomoći za prvorođeno dijete, drugorođeno i trećerođeno dijete, to je 500, 600, 700 maraka. Naravno, gledat ćemo u narednom periodu da ta sredstva budu što veća. Ova manifestacija ima za cilj da promoviše porodicu, roditeljstvo te da podstakne mlade ljude da što prije postanu roditelji. Podrška grada pro natalitetnoj politici ogleda se između ostalog u isplati 500 maraka za prvo novo rođeno dijete, 600 maraka za drugo, te 700 maraka za treće i svako sljedeće dijete.